Šta mogu da riješi? Ne mogu ništa, žele samo da glume ovdje kao neke ozbiljne likove, neke ozbiljne face, kao oni nešta ozbiljno su zabrinuti i tako dalje, a čista nacionalistička retorika sa primjesama očite političke kampanje. Pa na kraju onda je svemu šlag tome dodao gospodin Špirić, koji je rekao da mu je prevelika plata i da će on podnijeti zahtjev da se plata smanji. Zamislite, nakon 20 godina što prima platu, on se, što je sad vidio da više neće biti, on se sjetio sada da smanji platu. Ne mogu samo da odgonetnem jednu činjenicu. Da li je to stvarno on u smislu političke kampanje ili je Špirić počeo možda da živi od plate? Pa Špirić, ali vidite, čim ga 3 dana nema u javnosti, smišlja neku prevaru. Čim šuti 3 dana, leži potrbuške, smišlja prevaru i evo je. Pa ako si ti takav dobrotvor, pa primio toliko više para nego koliko taj tvoj rad vrijedi, a ne vrijedi ništa, vidjeli smo koliko vrijedi taj tvoj rad, pa u dobrotvorne svrhe vrati dio. Nego vidi lika. Čega se lik je dosjetio? 3 dana ga nije bilo u javnosti, potrbušio se i vidio šta je smislio, da mu je prevelika plata. Koja je to prevara? Pa koja je? Pa on ne da dobro ne donosi ovim ljudima ovdje u ovoj državi, nego nikome ko hoda po ovoj zemlji ovdje.